Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli u još jedno izdanje emisije svjedočanstva doktorice Glorio Polo. Ovo je 8. izdanje u rubrici, odnosno emisiji o kojoj govorimo, svjedočanstva doktorice Glorio Polo. Koliko ste se, dragi slušatelji Radio Marije, tek sada uključili u ovu emisiju, možemo reći da ste propustili 7 dijelova emisije o kojoj je doktorica Glorio Polo Kolumbika, po struci stomatologinja, doživjela jednu nesreću sa munjom, sa gromom, gdje se našla u komi. U toj nesreći njezin je nećak poginuo, a ona je se našla između vrata raja i pakla i doživjela je neku obnovu, duševnu obnovu i saznanje, zapravo i vidjela je svoj život kakav je on zapravo bio njoj na zemlji. Tu joj je Bog Isus Krist predstavio 10 Božjih zapovjedi, gdje joj je nabrojao, predstavio kako ih je ona zapravo doživjela i na koji se način ona ophodila prema njima. Za svaku Božju zapovijed ona je govorila da zapravo ona njih ne čini. Ali mi, dragi slušatelji Radio Marije, ne trebamo doslovno shvaćati pisani tekst 10 Božjih zapovijedi, nego metaforički, kroz misaono i dublo sažimanja onoga što piše, a pogotovo onih ljudi, učeni ljudi koji nam mogu protumačiti i još jednostavnije objasniti tih 10 Božjih zapovijedi, tada će nam zapravo biti jasno koje mi zapravo grijehe radimo kroz tih 10 Božjih zapovjedi. U prošloj emisiji, odnosno 7. izdanju emisije svjedočanstva doktorice Glorije Polo, govorili smo o 2 grijeha, svakako to je ne ubij, najveći grijeh svakako onom gdje se Bog najviše ražalosti jeste pobačaj, s druge strane đava, odnosno Sotona, slavi svaki pobačaj sa jednim velikim veseljem. Koliko mi zapravo imamo osjećaj nelagode kada pričamo o tome, ili zapravo kada govorimo, koliko on ostavlja utisak na one osobe koje su izvršili pobačaj, da ih savjest kroz čitav njihov život, životni period, i ne samo njih, nego njihove bližnje, prožima i na neki način satire iznutra čovjeka. Te nas se griješi bludno, koliko mi, na koji način mi možemo govoriti o tome. Čak u jednom predstavljanju doktorica Glorio Polo je rekla da je uvijek bila vjerna svome mužu, da ga nije prevarila, ali je isticala svoje, možemo reći, fizičke obline, ženske fizičke obline, dok je bila u bikiniju, naravno dok je ljeto, dok se kupala, i na taj način ona svjesno isprovocirala mušku publiku da je zamišljala određene nemoralističke i seksualne napasti kada je pomislila na doktorcu Glorio Polo, i to je također grijeh idejnu osobu koja ona izaziva. To je također jedan grijeh, ne sagriješi bludno, koji nama na prvu ne padna na pamet, ali kroz neko dublje sažimanje i razglabanje i protumačenje svakako jeste ono o čemu mi trebamo danas govoriti. U današnjem 8. izdanju govorit ćemo o jednoj Božjoj zapovjedi ne ukradi, koja možemo reći u današnjem vremenu često prisutna kada govorimo o tome. Zatim ne recimo lažna svjedočanstva, također laganje je svakako pored krađe, možemo reći, najprisutniji grijeh kada govorimo ne samo u današnjem periodu, nego kroz čitavu ljudsku povijest. I kao treće poglavlje ćemo govoriti o knjizi života, zapravo što je to knjiga života i što je u njoj zapravo zapisano. Tu je zapisano naravno ono sve što smo mi od samog rođenja dok smo beba bili pa do svoje smrti, što je pozitivno i što je negativno zapisano u našoj knjizi života koju ćemo ponijeti za sobom kada dođemo kod Svetoga Petra ili kod naravno našega dragoga Boga, i on će vidjeti zapravo kakvi smo mi, odnosno kakvi smo mi ljudi zapravo bili. Stoga, dragi slušatelji, ostanite i u narednim minutama na valovima Radio Marije. Govorit ćemo o 8. izdanju emisije svjedočanstva doktorice Glorio Polo. Ostanite svakako nekih 15-20 minuta kada ćemo poslušati jednu pjesmu, a nakon toga ćemo prokomentirati pročitano. Gospođa doktorica Glorio Polo rođena je 30. studenoga 1958. godine i u vrijeme nesreće sa munjom 1995. godine imala je 36 godina. Ako netko sumnja ili misli da Bog ne postoji i da je onostrani svijet stvar za snimanje filmova, ili ako netko vjeruje da je sa smrću sve gotovo, bilo bi dobro da pročita ovu knjižicu. Ali čitajte je potpuno od početka do kraja. Sigurno će se vaše mišljenje, ma koliko je bilo skeptično, izmijeniti. Ovdje se radi o jednoj činjenici, o jednom događaju koji je dobro dokumentiran. Gospođa doktorica Glorio Polo, Kolumbika, stomatologinja po struci,
kod jedne nesreće umrla, to jest bila je tako teško ranjena da je nekoliko dana ležala u komi i još je jedino pomoću medicinskih aparata održavana na životu. Za vrijeme kome je bila na drugoj strani stvarnosti, u onostranosti, i ponovo se vratila natrag u život, odatle nam je donijela važnu poruku. No pročitajte radije sami tu poruku na stranicama ove knjige izravno iz njezinih usta. Bit njezine poruke i njezinog doživljaja nije ništa drugo do pogled na beskrajnu Božju ljubav prema nama ljudima i na njegovo veliko milosrđe. Bog je ljubav, ističe nam i Papa Benedikt XVI u svojoj enciklici. Ne ukradi. U sedmoj zapovjedi, ne ukradi, bila sam ponovno posve sigura da ću biti uvrštena među vrlo časne i ništa si nisam imala prebaciti, ali mi je gospodin Bog pokazao na drastičan način da su u mojoj kući mnoge veoma hranjive životne namirnice počele propadati i gnjiti, jer smo mi jednostavno na veliko kupovali i nismo sve mogli pojesti. Dakle, dok sam puštala da propadaju životne namirnice, na čitavom svijetu pa i oko mene je bilo toliko gladni i dok mi je on to stavio pred oči, samo je tome rekao. Ja sam bio gladan i pogledaj što si učinila s tim što sam ti dao. Ti si to malo cijenila i dopustila da se pokvari. Meni je bilo hladno, a pogledaj kako si se dala zarobiti modrom strujom i vanjskim izgledom. Koliko novca si izdavala na injekcije da bi postala mršavija. Ti si također postala robkinju svoga vlastitoga tijela. Svoje tijelo si učinila božanstvom i idolom. I naš gospodin je stavio pred oči i otkrio da sam suodgovorna za veliko siromaštvo u našoj zemlji. I da sam također i u Božoj zapovjedi na sebe navratila krivnju. Također on me upozorio da sam svaki put kada sam govorio zlo nekome njemu ukrala njegovu čast. I da se to popravi, da se to vrati natrag, gotovo je nemoguće. Bilo mi mnogo jednostavnije da sam nekome ukrala novčanicu, jer bi tada mogla jednostavno vratiti natrag novčanicu i taj iznos. Da ispravim svoj prijestup. Stoga je također oduzimanje dobroga glasa jednom čovjeku mnogo teža krađa negoli krađa neke stvari ili novca. Svoju djecu sam okradala, kada sam im uskraćivala da budem dobra domaćica ili majka za njih. Nježna majka koja se brine za djecu, kao uvijek bila kraj njih i praktičan im je primjer za nesebičnu i posve predanu ljubav. A ne majka koja samo ide naokol ulicama, a djecu ostavlja sama u kući pod zaštitom TV aparata kao zamjenskoga oca i kompjutera kao zamjenske majke i u krugu mnogih videoigrački kao zamjensku braću i sestre. Da bi smirila svoju savjest, kupovala se im za puno novca uvijek samo dobru odjeću, markiranu, da barem i u školi i kod prijatelja mogu pobuditi dojam i izazvati zavist. Još sam više bila zastrašena kada sam vidjela svoju majku kako se prigovara i pita se je li ona dobra majka. I to makar je moja majka bila vrlo pobožna i dobra žena, kućanica je majka obitelji, koja nas uvijek iznova pominjala, koja nas je ljubila i pokazivala nam kako je zabrinuta za sve nas i za naše dobro. Jednako tako je također i moj otac uvijek iznova na svoj način pokazivao kako nas rado ima i da smo mi najvažniji u njegovom životu. I dok sam bila uronjena u te misli, rekla sam samoj sebi, što će pak sa mnom biti koja ni jedan put nisam gotovo ništa dala svojoj djeci? Vi možda ne zapažete da ja sada više tu neću biti, vjerojatno neću doći do vas. Kod tih riječi hladna jeza je prošla mojim leđima, popraćena boli, koja je kao mač prošla sredinom mojega srca. Stidjela sam se zbog svojeg zatajanja na svim područjima. Morate znati da se u knjizi života sve može vidjeti kao na filmu. To sam ja vidjela i kako se moja djeca jednom zgodom među sobom zabavljaju i rekoše sljedeći. Nadam se da moja majka treba nešto duže dok dođe kući. Nadam se da je u prometnoj guži, jer je vrlo dosadna i čitao vrijeme može samo i kritizirati. Kakav li udarac to bilo od trogodišnjega djeteta i nešto starijeg kćeri čuti? Kako oni govore o svojoj okrutnoj majci? Ponovno sam postala svjesna da sam im ukrala pravu majku. Nisam im ponudila ugodan dom. Spriječila sam im u dječjim godinama mogu poznati samoga Boga. I nisam im pokazala kako se ljubi bližnjih. Jer to je jednostavno tako. Ako ne ljubim svoje bližnje, neću ni s našim gospodinom Bogom nikako drugovati. I ako je sama nemam nikako suosjećanje i nikako milosrđe i ne pristupam ni u praksi, tada ne mogu također ni biti s Bogom. I tako ne mogu također Bogu nikoga bližnjega dovesti ili mu predati vjeru, jer Bog je ljubav. Ne reci lažna svjedočanstva.
A sada ću vam nešto iznijeti o temi Ne reci lažna svjedočanstva protiv bližnjega i ne laži. U tome sam zacijelo postala stručnjak. Jeste li to svi čuli? Jer đavao je postao moj otac, jer svatko od nas ima svojega oca, ili je to Bog otac ili je Sotona, koji Bogu osporava očinstvo. Ako je Bog ljubav, a ja sam puna mržnje, tko je tada moj otac? To nije teško odgovoriti i lako se razumije. Ako mi je Bog uvijek iznova propovijedao pomirenje i opraštanje, ako me on poziva na to da ljubim svog neprijatelja i one koji mi nanose zlo, a ja na pamet imam samo osvetu i mislim na geslo zub za zub, a to je nekada bio moj svijet i moje gledanje. Dobro, ko je tada moj otac? I još uz to, on, naš gospodin Bog, jeste sama istina, a Satana je knez laži. Tko je onda bio moj otac? Vi već to znate. Ja mogu to krenuti kako hoću, rezultat uvijek isti, da sam ja sama izabrala đavla za oca u svojem životu. Kažem vam da nemam nikakvih dijeljenja laži u kategoriji. Nema laži niti ružičastih, niti tamnoputih, niti zelenih kao trava. Svaka laž je laž i ne postoje navedene oboje laži, ne postoje niti laž u nevolji ili laž u dvaranju ili laž iz samilosti ili laž iz milosrđa ili laž sa osjećanja i još mnoge druge laži koje su lukavi ljudi pod utjecajem đavola izmislili kao ispriku. Svaka laž je laž, a đavo je otac laži, lažac od početka. Laži koje sam učinila svojim jezikom bile su tako strašne i jednostavno grozne. Ja sam mogla vidjeti da sam time dobila najveći broj bodova. U svakoj prigodi, kao na primjer pri ogovaranju, što bih iznijela u svijet, kada sam drugi smijavala ili kada sam lakomisleno izmislila za nekoga čovjeka neki nadimak, i tada svima pričala i pri tome se svaki put na grubi način veselila, kako sam teško i koliko time ranila, mučila, izlomila, smijehu i oklevetala. I sve sam to nanijela svojim bližnjima. Ne možete ni zamisliti kako jedan takav nadimak može nekoga raniti. On time može dobiti osjećaje manje vrijednosti, koji ga prati čitavoga života i uvijek iznova uzrokuju bol. Naprimjer, jedna prijateljica koja je bila nešto više debeljuškasta, ja sam jednostavno nazvala debela ili masna kugla. Ona se nije mogla osloboditi toga nadimka i uvijek je ostala masna kugla. To ju je progonilo, što je naravno utjecalo na njezin obim tijela. Ona stoga često nije odlazila u društvo ili ne bi ni bila pozvana. I tako vidite kako riječi također mogu za sobom vući određene čine i na koju dolazi iz toga čitav niz zločina. Sve samo otrovni plod jedne lakomislene javno izrečene riječi. Ne poželi nikakve stvari bližnjega svoga. Kada su stavili na ispit taj dio moga života na temu 10 Božjih zapovjedi, jasno sam uočila da svi moji nerijedi, grijesi i zloće imaju svoj izvor u lakomislosti. Ta luda želja, ta strast htjeli sve imati i nad svim odlučivati. Ja moram imati umjesto ja moram biti. Uvijek sam mislila da ću biti sretna ako budem posjedovala sav novac svijeta i ako budem veoma bogata. I ta želja da imam novca postala mi je opsjednutost. To je bilo žalosno i za mene velika tragedija. Kada sam naime posjedovala mnogo novca i sve sam si mogla priuštiti, proživjela sam najgore i najnesretnije razdoblje svojega života. Moja duša došla do najniže točke, da sam si čak željela oduzeti život. S toliko novca i bogatstva, a usprkos tome unitarni prazna, osamljena i napuštena, doživjela sam sama što znači ne može se kupiti novcem ljubav, prijateljstvo i priklanjanje. Također kod sveg novca svijeta dobivala sam pri pokušaju da se kupi ljubav, većinom samo prividnu svetost, krivostvorenost, laksanje, igranu pobožnost, igranu podložnost. Dakle, ja sam bila duboko razočarana, ogorčena u slijepoj ulici svojega života koju sam sama izabrala. Dostigla sam vrhunac frustracije i tako sam puhala kao led hladan vjetar, koji mi je donio u pamet jedino misao, zašto si se uopće ovamo gore uspjela. Lakomost, kao svaka druga strast, ta strast za novce bogatstvom, ta zavist na ono što drugi već ima i ja moram to imati, objesila se uz mene, uhvatila me za ruku i odvela me na krive putove. Ta lakomost vodila me ravno u smjeru pakla, daleko od mojega stvoritelja Boga, od čije sam se ruke po tom htjeti imati otkinula. Knjiga života.
Nakon ove analize svojega života, prema odredbama 10 Božjih zapovjedi, omogućen mi je pogled u moju knjigu života. Bio je to predivan čas, nedostaje mi jednostavne riječi da tu knjigu života prikladno opišem. Ona počinje sa mojim začećem, netom su se stanice mojih roditelja spojile, nastao je bljesak jedne iskri, jedna mala predivna eksplozija svjetla i pritome je nastala iz toga jedna duša, moja vlastita duša posve zaštićena rukama Boga Oca. I vidjela sam tako ljubaznog i nježnog oca u Bogu Ocu. On je sa mnom bio 24 sata na dan. Vodio me svojom rukom, štitio me. Bio uvijek zabrinut za mene i išao je sa mnom. On me nije puštao od svojih očiju i nikada samu. I sve što mi se učinilo prvi čas kao kazna ili kao velika nesreća, bilo je nešto drugo do izraženog njegove ljubavi i njegove brige za mene. Jer me on gledao ne izvana i nije gledao na moje dobro oblikovano tijelo, ne, on je gledao na moju najdublju nutrinu. On je istraživao moju dušu, vidio je pritome kako sam ja lagano, ali sigurno skretala sa njegovog puta i kako sam priključila njegovo spasenje i otkupljenje. Tako sam doživjela mnoge situacije svojeg prokletoga života gledajući knjigu iz života. U njegovoj povezanosti vidjela sam odgovarajuće posljedice svojeg djelovanja i odluke svoje slobodne volje. Za bolje razumijevanje navest ću vam jedan primjer koji pokazuje kako je predivna knjiga života. U svojem životu bila sam vrlo neiskrena i licemjerna. Tako bi često rekla svojim poznanicima ili pak prijateljicama sa laskavim glasom. Hej, gle kako divno danas izgledaš. Ta tvoja haljina je jednostavna, sjajna i lijepo ti pristaje. Kako lijepo u njoj izgledaš. Ali u knjizi života vidi se također što se pri tome mislilo i što se odvija unutrini srca. I tada sam spoznala da sam tada u svojem srcu sebi rekla fuj, kako grubi izgled. I pritome ona još misli da je kraljica ljepote. Vidite, takve su bile moje misli u mojoj skrivenoj nutrini. U ovoj knjizi života vidi se čuje kao u jednom filmu, ta događajima. I tako sam ja vidjela i čula sve točno tako. Kako je to nekada u mojem životu bilo rečeno. I mogle se čuti sa jednim izuzetkom, da sam mogla također vidjeti i zapaziti i svoje misli. Bio je to kao film sa dva kanala. I to ona na raznim jezicima, ili kao film sa potpisanim tekstom, titlovani film. Jedan tonski kanal donosio je točno ono što je predavno bilo rečeno mojim jezikom i što se moglo vidjeti. A drugi tonski kanal pokazalo mi je moje misli, koje sam istovremeno imala, koje sam mogla čuti i čitati. I mogla sam pritome vidjeti stanje svoje duše, svoje nutrine. Vi biste mislili na jednu tehničku čudesnu stvar, kada biste doživjeli nešto takvo u vlastitom izražaju, ili o situaciji našeg vlastitoga života. To je jednostavno predivno. I tako sam vidjela nutrinu stvarnost svojega života. Sve moje laži su postale posve otvorene. One su ključale kao jednom loncu bez poklopca. Bile su gole i bez uljepšavanja, uočljive za svakoga. Sad svijet ih je mogao vidjeti. One su bile žive i pokretne i otkrile su sve moje strane života. Moja majka, koju sam često prevarila, jer mi nije dopuštala da izađem i da se susretim sa svojim zlim prijateljicama. Ali sa primjedbom, majko, ja imam sada rad u grupi u školskoj biblioteci. Ja sam već bila vani. Moja majka bi žabu progutala i meni oduzela moju laž. Kako često sam s takvim lažima sebi obuzimala vrijeme, vukla se po kućama, gledala pornografske filmove ili bih otišla na neki bar da sa svojim prijateljicama pijem vino. Sada sam ja također vidjela svoju majku u svojoj za sve otvorenoj knjizi života. Njoj nije ništa izbjeglo. Još jedan daljni primjer za to što sam vidjela u toj knjizi života. Moji roditelji su uvijek meni davali banane da uzmem za ručak u svojoj školi. U ono vrijeme mi smo živjeli vrlo siromašnim prilikama. Tako da je moj paket za ručak većinom bio samo od banana, a povremeno također skruh sa mlijekom. Ja bi često pojela svoju bananu na putu prema školi i bacila bi koru od banane jednostavno svugdje, kuda sam trenutno prolazila, a da dalje o tome nisam ni mislila. Nikada nam nije palo na pamet, niti sam razbijela glavu što se sve može dogoditi s takvom glatkom, s nepažnjom bačenom korom banane. Kako se štetu možete prouzročiti nekom čovjeku? I tako su ležale predavnom jednostavno naokolo bačene kore od banane. Iznenađujuće i veoma potresno je bilo kada mi je gospodin Bog pokazao što su neke, naravno na sve, prouzročile te naokolo bačene kore. Vidjela sam osobe koje su po toj kori od banane pale, a u nekim slučajevima ti padovi po jakom prometu mogu završiti smrtonosno. Ja bi time još bila kriva da sam uzrokovala nečiju smrt. Sve samo zbog nepažnje, iz promankanja osjećaja odgovornosti i pomankanja milosrđa prema svojim bližnjima.
Tako je također bilo i u jednom drugom slučaju, kod kojeg je jedna žena na kasi u supermarketu samo zbog jedne pogreške vratila 4500 pesosa. I u tom slučaju sam otišla jednom od rijetkih slučajeva na ispovijed, kada sam ja stvarno osjetila pravo, duboko kajanje i veliko je boli zbog svojeg grešnog ponašanja. Moj otac je nas, djecu, uvijek pominjao da budemo pošteni u svojem životu i usprko siromaštvu na čast neke osobe smatramo velikim dobrom, prije svega također svoju. Nismo smjeli posegnuti za tuđim novcem, pa nikako kako sam radila o nekoj centi. Kako se dakle dogodilo meni ovako je događaj s povratkom novca? Zapazila sam pogrešku tek u kolima, kada sam već bila na povratku u svoju ordinaciju. I rekla sam samoj sebi, ha ta glupa stara krava, to glupo stvorenje, vratila me 4500 više i sada se moram vratiti da joj vratim novac. Već sam bila na putu za supermarket, kada sam upala u golemu prometnu gužu. Preko autoradija sam saznala da je sve naokolo tako i ponovno sam glasno pomislila i rekla samoj sebi, ha, to je vrhunac, sada moram još sate mojega dragocjenog vremena izgubiti, jedino zato što je ta glupa krava bila odviše tupa da pravo računa. Nitko je nije naredio da bude tako tupa i da se preračuna. Ja jednostavno kažem, odlazim kući i u tim okolnostima joj neću vratiti nikakav novac. Ne, ni u kojem slučaju, ona sama je za to kriva. Ali usprkos tih mojih izgovora, savjest me je prekoravala za taj slučaj sa povratkom novca. I budući da je moj otac tako često i tako jasno naglašavao da je temelj ponašanja on učvrstio i mojim karakteru, išla sam sljedeće nedjelje na svetu ispovijed i rekla sam svećeniku koji je bio u ispovjedaonici, velečasni oče, ja sam sagriješila jer sam prisvojila 4500 pesosa jer nisam vratila taj novac ženi koji je pripadao. Nisam uopće pazila na to što mi je ispovjednik rekao i što mi je preporučio. Kada sam ja vidjela tu scenu u knjizi života, gospodin Bog mi je to rekao. Taj manjak ljubavi prema bližnjemu koji si ti toga dana počinila, kada nisi popratila svoj grijeh, nije također u redu. Iznos od 4500 pesosa za tebe bio malenost, jer si ti takav iznos dnevno bacala kroz prozor, za besmisleno što si bezuvjetno htjela imati. Ali za tu siromašnu ženu s najmanjom plaćom, koja uz to radi tek pola dana i svoju djecu je morala kući ostaviti, da bi uopće mogla preživjeti, za nju je tih 4500 pesosa bilo životno uzdržavanje za čitava 3 dana. Njezin kapital za hranu i piće čitavoj obitelji za 3 dana. Znate li što je bilo najgore i što me najviše dirnulo, bilo je kako mi je gospodin pokazao tu scenu. Ja sam na njene mogla svojim očima vidjeti kako je ta žena sa svojom djecom stvarom morala trpjeti i kako je ta obitelj nekoliko dana trpjela pravu glad. Sve zbog moje krivnje, posljedica mojega grijeha. Ta žena je podnijela sve to sa svojim malenom djecom i morala je usto biti u tjeskobi da ne bi izgubila radno mjesto na kasi u supermarketu. Tako ukazuje naš gospodin Bog u knjizi života na naše ponašanje. Ona pokazuje kada smo nešto učinili, tko je morao trpjeti zbog toga našega djela, tko je morao snositi posljedice, na koja djela te time naveden čovjek koji je time upao u nevelju i kako se na taj poslije toga vladao ili što je tada bio učinio. Dragi slušatelji Radio Marije, nakon pročitanog teksta poslušat ćemo jednu pjesmu, a potom ćemo se vratiti na komentiranje pročitanog. Svako zlo, naš Bog je
Evo, dragi slušatelji Radio Marije, nakon kratke stanke vratit ćemo se onom pročitanom, onom danas o čemu smo govorili, a to su zapravo tri Božje zapovjedi, ne ukradi. Koliko savjest zapravo nas peče i govori nam zašto je nešto dobro, a zašto je nešto loše. Doktorica Gloria Polo je navela također da nikada nije ništa ukrala, ali kada su se stvari u njezinoj kući pokvarile, kada je kupovala životne namirnice za prehranu sebe i svoje obitelji, kada su se one pokvarile, počele buđati i ona ih je bacila, to je također bila krađa. Krađa za one ljude koji nemaju. Toliko danas, dragi slušatelji Radio Marija, na svijetu postoji ljudi koji zapravo nemaju, jer jedu čak jedan obrok da bi preživjeli, a mnogi od nas i mi sami bacamo životne namirnice u kantu za smeće ili čak pustimo da se pokvare. Druga Božja zapovjed o kojoj smo danas govorili jest ne reci lažna svjedočanstva. Koliko smo mi, dragi slušatelji, evo počevši od sebe samih, pa evo ja, koliko smo puta nešto slagali kako bi nam u tom trenutku bilo bolje. Jel bi zapravo prekrili savjest svoju, zavarali sami sebe kako bi u tom trenutku nama ili našim bližnjima bilo bolje. Ali nakon nekog vremena ponovo bi se sjetili. Ili bi kada bi lagali drugim ljudima, laž se uvijek zaboravi, jer ona nije istina. Mora se u laži dobro vjerovati da bi postala istina, ali to je onda već dublji i teži grijeh. Koliko smo zapravo mi puta slagali, trebamo sebe proispitati radi nečega dobra što smo mi u tom trenutku zapravo mislili. Svaka laž je laž, ne može nikako biti dobra ni pod bilo kojim znakom. Otac laži jeste zapravo Satana. Treća Božja zapovjed, ne poželi nikakve stvari bližnjega svoga. Koliko smo mi zapravo poželjeli tuđe stvari danas? Koliko smo bili ljubomorni kada neko ima bolji automobil, kada neko ima bolju torbu, kada neko ima bolji pribor za školu dok smo bili djeca? I sve smo gradili smo svoj život na nečemu,
on ima, sada ću ja imati sve iz inata, a nigdje onoga poštenja i onoga zapravo da živimo lagodnije, nego sve se svodi kako on ima, hoću ja da imam. Zbog inata smo nekada štedjeli, nekada više radili, ali ne iz zadovoljstva. I naravno što je vrlo važno, novcem se ne može kupiti ljubav, prijateljstvo i priklanjanje. Ljubav i prijatelje ne možemo kupiti. To je sigurno ono unutrinu čovjeka što zapravo unutra ima ne izgled, on se ne može kupiti. Može se za jedno vrijeme kupiti novcem, ali kada toga novca nestane ili kada nestane interesa tih dvojih ljudi, onda više prijateljstva zapravo i nema. I posljedna stvar o kojoj smo danas govorili jeste knjiga života. Knjizi života zapravo koliko mi danas kažemo svojim prijateljima jedno, a mislimo drugo. Koliko mi danas, evo kada iz ženske perspektive govorimo, kao djevojka pohvalimo tuđu haljinu ili kako se neka djevojka lijepo srijedila i mi to njoj kažemo, njoj to zapravo prija, a u svom srcu i svojim mislima kažemo kako je se odvratno obukla, samo kako bi njoj napakostali, kako bi mi u očima drugi ispali bolji, izgledali bolji jer je ona u tom trenutku bila lošije ili slabije obučena. Ili nesvjesno kada doktorica Gloria Polo dok je bila mala, kada je jela bananu i bacila je kor od banane bilo gdje, nije odvraćala pažnju. I kada je Bog u knjizi života vratio da su mnogi na tu kor od banane padali. Koliko mi danas kada hodamo ulicom, dragi slušatelji, vidimo, evo ako nismo sami činitelji toga, vidimo da ljudi bacaju smeće, bacaju otpatke, ali zapale zapravo roštilju šumi i otiđu. Koliko je zapravo toga smeća izgorelo, koliko su zapravo drugi ljudi morali kupiti to smeće, a pozivaju se na ono i čistači se tu da čiste, to je njihov posao. Mjesto da olakšamo svima nama, ili koliko puta smo roštiljali u prirodi je da vatru nismo ugasili i tada dođe do određenih požara. I mi ne osjećamo krivnju, ali u tom mjestu ili u tom trenutku nismo bili tu, ali znamo kada dođemo pred lice Božije u knjizi života da će nam dragi Bog pokazati što smo mi to sve uradili, nesvjesno ili svjesno u tome trenutku, ali svakako znamo što je dobro, a što je loše. Evo, dragi slušatelji Radio Marije, nadam se da vam je ova danas emisija, osma emisija po redu, svjedočanstva doktorice Gloria Polo, bila veoma zanimljiva. Prošli smo u 8 epizoda sve Božje zapovjedi, od prividnoga zapravo što se dogodilo doktorici Gloria Polo, do onoga zapravo što bi se svima nama moglo dogoditi u tome trenutku. U sljedećoj posljednjoj emisiji govorit ćemo o završnoj temi, o završnome pitanju, na neki način sumirat ćemo ono što je doktorica Gloria Polo govorila kroz 10 Božjih zapovjedi, što je ona uočila i koje ona završne misli donijela nama, laicima, nama svećenicima, čak ako jesmo jedni od njih, nama časnim sestrama ili bilo kojima da slušaju ovu rubriku, što možemo izvući pozitivno ili dobro iz ove emisije. S vama kao i prošle emisije o svjedočanstvima doktorice Gloria Polo je bio Dražen Janko. Ostanite svakako i dalje na valovima Radio Marije. Mir i dobro.